Evo, dobar dan svima, drago mi je da smo danas u Vukovaru, nastavljamo našu kampanju za izbore za Europski parlament koji se održavaju 9. lipnja. Hrvatska demokratska zajednica predstavila je najsnažniju listu kandidatkinja i kandidata koji svojim kompetencijama i dosadašnjim iskustvom i u izvršnoj i zakonodavnoj vlasti, to i na europskoj razini, i naravno u Hrvatskoj mogu najkvalitetnije zastupati hrvatske interese u kontinentalnom parlamentu koji ima više od 700 zastupnika. Na ovoj listi je čak 6 zastupnika koji su izabrani u Hrvatski sabor 17. travnja, čak i 4 aktualnih zastupnika, 4 bivših zastupnika u Europskom parlamentu, potpredsjednice Europske komisije, 3 bivših ministara, predsjednik Hrvatske zajednice, županija, jedan kolega iz gospodarstva i ja kao predsjednik vlade koja je u protekla 2 mandata zaista politikom modernog suverenizma osnažila položaj Hrvatske u Europskoj uniji. Ušli smo u dublje integracije i u šengenski prostor zahvaljujući našim aktivnostima i potpori naših zastupnika i u europodručje zahvaljujući našim aktivnostima i potpori naših zastupnika i europski stabilizacijski mehanizam osigurali Hrvatskoj 25 milijardi eura sredstava za ulaganja i za regionalni razvoj i naravno da je naš ključni cilj dizanje ekonomskog i socijalnog standarda naših ljudi. To potvrđuju i najrecentniji podaci o tome da Hrvatska danas ima 1.720.000 zaposlenih ljudi, dakle nikada više Hrvatska nije imala ljudi koji rade i najmanji broj nezaposlenih ispod 88.500 ljudi je samo nezaposleno. Kad tome pridodamo projekciju rasta od strane komisije na 3,3% ove godine, projekciju rasta nas kao vlade i ministarstva financija na 3,5%, onda možemo sa prilično velikom sigurnošću tvrditi da ćemo u iduće 4 godine, provodeći na nacionalnoj razini program za sve izazove, a na europskoj razini program Hrvatska snažna i važna, sigurno dosegnuti 2028. prosječnu razvijenost na razini Europske unije u smislu BDP-a po stanovniku između 80 i 82%. Kada to ostvarimo, mi ćemo kroz 3 mandata naše vlade i veliki doprinos našeg zastupnika u Europskom parlamentu podići prosječnu razvijenost Hrvatske. 2016. bili smo na 62%, a za 4 godine bit ćemo za 20% bodova više, što znači da ćemo doći u ovu situaciju kada će jenjati interes i motivacija hrvatskih ljudi da idu za nešto malo bolju plaću u tom trenutku živjeti i raditi u nekoj državi članici Europske unije. Dakle, to je taj ključ. 2 sedmogodišnja razdoblja, još jedan ciklus Europskog parlamenta, još jedan mandat vlade predvođene HDZ-om i u tom trenutku ćemo moći rezimirati sve koristi koje smo učinili za hrvatske građane i hrvatsko gospodarstvo. To se ovdje na istoku Hrvatskoj itekako vidi kroz provedbu projekta Slavonija, Baranja i Srijem, koji je provodio već 7 godina uz naš savjet za Slavoniju, Baranju i Srijem i brojne investicije i projekte koji su realizirani od Vukovara u kojem smo danas, pa preko cijele Vukovarsko-srijemske županije, Osječko-baranjske županije, Virovitičko-podravske, Požeško-slavonske i Brodsko-posavske, nema kraja na istoku Hrvatske gdje neka vrsta dodatnih investicija, dodatnih prioriteta nije bila naglašena u proteklih 8 godina.